Taj stupanj opasnosti, koliko smo imali prilike slušati prije dva dana, je predsjednik države, gospodin Milanović Republike Hrvatske i predsjednik vlade. Oni su to već učinili prema nadležnim službama, sigurnosnim, javnim i tajnim, i to je već na snazi. Znači, ta budnost, kako oni govore, i to je sasvim opravdano, jer nove okolnosti, osobito, dakle, potencirano od strane ovog užasa koji se događa na Bliskom istoku, sasvim sigurno se reflektiraju to krajnje negativno na sve europske države, tako i na Republiku Hrvatsku, a osobito u našem susjedstvu, u Bosni i Hercegovini. Mi smo dali odgovor na to goruće pitanje jučer, stavili smo hitni postupak, evo danas su prikupljeni potpisi u potpunosti za raspravu o izmjeni zakona o međunarodnoj privremenoj zaštiti, koji smatramo da je ključ problema u vezi naše migrantske krize. Još jednom treba naglasiti da je Hrvatska iznimno ugrožena nacionalno sigurnosno ovim prodorima ničim, niti pravno, niti fizičkim spriječenim ilegalnim migranta. Također bi samo dodao, poštovani naši, da je današnja odluka Odbora za Ustav, Poslovnik i sustav krajnje ispolitizirana, ona dodatno i neshvatljivo srozava razinu pravno-političke misli u ovom Hrvatskom saboru, jer od Odbora za Ustav, Poslovnik i sustav svi građani Republike Hrvatske, a posebno svi mi saborski zastupnici, zbog njegove strukture, zbog njegove kvalificiranosti, zbog njegovih iznimnih vanjskih suradnika, pravno naobraženi, očekujemo maksimalnu objektivnost i primjenu ustavno-pravnih pravila na svakodnevne situacije. Danas su se dodatno srozali i opet će imati priliku im pljusku opaliti Ustavni sud Republike Hrvatske, kao i zadnji puta. Oni ne da presuđuju objektivno u skladu sa Ustavom i zakonima, nego slušaju naloge, politiziraju najniže, znači, političke zahtjeve vladajuće stranke i njihovih koalicijskih partnera, pretaču i zabranjuju demokratsku raspravu u gorućim pitanjima od nacionalne sigurnosti za Republiku Hrvatsku, o trenutno ilegalnim migracijama koje cijela Europa strepi. Hrvatska kaže, gospodin Jandroković, gospodin Plenković, da je to ne tema. A nažalost, tome se priklinja i manipulirani političko zauzdani Odbor za Ustav, Poslovnik i sustav. Hvala vam lijepo.